E, ova statistika vama se neće svidjeti. I meni se nije. Ali, slušajte. Prosječna osoba provjerava svoj telefon. Znači, ovo pick up time, da upišete svoj kod i aktivirate ga. 144 puta dnevno. Vidio sam neke manijake sa 240 puta i 170. Ako je 170 puta dnevno neko uzeo telefon i aktivirao, i spavaš 8 sati i to je 16 sati, to znači da ste ga više od 10 puta da ste ga više od 10 puta aktivirali na sat vremena, znači svakih 6 minuta uzmete telefon, nešto gledate i zatvorite i nešto gledate, radite i opet ga otvorite. Pa ne možeš raditi na taj način, ok? 80, sljedeća stati, 89% ljudi kaže da provjeravaju svoje telefone unutar 10 minuta nakon buđenja. No, to niste vi, ne? Ja nisam bio to. Ma ne, jok, brate. 75% ljudi, 5 ljudi osjeća nelagodo ostaviti ko, telefon kod kuće. Ako ste među njima, ja nemam sad telefona, ostavio sam ga u auto. E, nomofobija se to zove. Fobija je strah. Znamo za strah pred otvorenim prostorom, pred zatvorenim prostorom, pred zmijama i tak dalje. No, postoji nomofobija. No mobile fobija. Ako nemam telefona sa sobom, čovjek ima fobiju. Okej? Okay? 75% Amerikanaca, znači nije to naš Balkanaca, ne, proverava svoje telefone u roku od 5 minuta od primitka obavijesti, čak i prije ako imate notifikacije. I 70% pod, posto ljudi koristi svoj telefon na zahado, ono. ne I to. Ja sam bio među njima. Marko, ti? Da. Ja. 69% već je poslalo poruku nekome u istoj prestori s njima. Znači, sedi tu i u mjesto da mu kaže, on mu šalje poruku. Čovječi. 60% spava s telefonom noću. O, nešto važno, da. posto sebe smatra ovisnicima o svojim telefonima. A, Onih... 40-30% jo obširoma ne znaš, da je postojevo včasih v telefonu. 55% ga je, da nikada niso proveli več od 24-4 hodina brez mobitela. 47% ljudi baterija, mobitela Opa, joj, da ga je, da občutijo paniko ali teskobo, ko jim baterije v mobitelu padnejo in znajo, da jim ne pustijo več baterije, da jih ne pustim, da jih ne pustim, da imajo neko punjač ali komiš sad, da pukne baterija, zagotovo. 46% jih ostali, gledali, v svoj telefon. I na spoju. E, zdravo, kako si lijepa. Kao da je nema tamo. Prodavači koriste telefone, upotrebljavaju na terminima, padaju. 27% koristi ljudi ili gleda svoj telefon dok vozi. I tu sam bio među njima. Da li ste se pronašli u ovim riječima? Kad idem na fitness, to je ludilo. Danas sam gledao baš. Majke mi. Više čovječ, prave, spra, pra, mali čovjek ovaj, provede vremena nas pravi gledajući u telefon nego vježbajući Ma, dajno. kad to vidim ja vidim sebe prije pola godine pa ovo je ludilo hoćete li stvarno živjeti svoje živote izvan nekoliko inča ekrana šta ćete znači to je cijeli život se svodi na sad na ovo ne? ja imam za vas da li se želite riješiti ovisnosti o telefonu? Napišite mi u komentar da ili ne i onda ću vidjeti ako vama pomagam. Sve više i više poduzetnika i izvršnih direktora, ljudi koji žele biti više vremena sa porodicom, produktivnije, Pišem, i smiljeno, možeš mi pomagati. Ovo je ovisnost. Vidimo se. Ako ćete, napisati da.